Ja kad idem na trening uvijek se spremam u zadnji čas, pola stvari zaboravim, ali zato imam prijateljice koje mi uvijek donesu štucne ili torbu u tenice. Uvijek trčim na bus. Ali hvala Bogu uvijek stignem. Mislim da me voli pa me čeka. Po ljetu idem uglavnom biciklom jer mi je trening jako blizu, treba mi 15 minuta do terena i usput se zagrijem. Kad se vraćam doma malo je teže jer iza mene cijeli odrađeni trening pa laganini trećem svima doma. A zimi čekam bus i smrzavam se na stanici. Bor! Kako si? Dobro si? Ja imam opet. Ne, što si to učinila? Nema sam zmenice jede prije treninga. Kako ti će zmenice? Ovo snimi dole, molim te, pogledaj, idiota. Kako ti da danas ne trenira. Zašto? Sada molim se snimite Sabinu na ovu priču. Molim te čuti, kuda kredi, nas ti smaš. Oprosti. Ne moram sve, ne moram reći. Majke mi više neću. Ne, ti to hida, dobro. Sebe da imaš maninku. Zašto li se da smo mi samo? Gled, oči, nema hvala da koja penzi samo, ne budeš pravde. Malo provedem po fačonici, ovdje su tu kabine. Tu se tuširamo, kako ko. Nisu baš neki higijenski uvjeti pa se ne tuširamo. I ovaj je najvažniji dio svega, cure, atmosfera. Mali su trule, ali inače to nije tako. Moj profil, sve su šminkerice, kao što vidite ova kočiljica, vidite Gabine hizme. U stvari, to je sve samo, kako se kaže ona riječ, kad svi misle da su cure muškopanjaste. To je sve pičko što to.